Fakultet šumarstva i drvne tehnologije upisala sam jer volim boraviti u prirodi, a s obzirom na to želim o njoj što više naučiti. Na fakultetu mi se najviše sviđa terenska nastava jer pruža mogućnost da svoje znanje koje imamo primijenimo u praksi, da steknemo nova poznanstva i da posjetimo mnoge lijepe lokacije. Nakon završetka fakulteta vidim se u nacionalnom parku ili parku prirode. S obzirom da imamo ovako lijepu prirodu koja nas okružuje, smatram da bi bilo jako šteta cijeli svoj radni vijek provesti u zatvorenom prostoru.